Mi ćemo se u nastavku emisije baviti izborima u HDZ-u. Kampanja je tamo tek počela, a već je postala poprilično brutalna. Optužuju se međusobno i kandidati, njihovi suradnici, za gradnju jetija kojih nema, za izražavanje za koje je potreban rječnik kako bi ga se pratilo, za laganje, traže se isprike na sve strane. Mi naravno sve to pratimo uživo sa svim kandidatima i sa njihovim oponentima. Ovog trenutka odlazimo uživo u Brinje. Tamo je naša Iva Puljić-Šego sa svojim gostom. Iva, izvoli. Domagoj, da. Dakle, danas smo u Brinju. Tim Andreja Plenkovića, nakon što je jučer posjetio Istarsku županiju i Umagu, predstavio svoj tim, danas u Ličko-senjskoj županiji, trenutačno u Brinju, a sa mnom je kandidat za potpredsjednika HDZ-a Ivan Anušić. Gospodine Anušić, dobar dan i dobrodošli u program N1 televizije. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Pa evo odmah za početak, dakle, službeni start kampanje i kampanja opet vrlo žestoka. Miro Kovač sad kaže da bi se Andrej Plenković trebao ispričati za povijesno najlošiji rezultat HDZ-a koji je bio na europskim izborima, ali i za gubitak predsjedničkih izbora. Što kažete na to? Pa kad govorimo o isprikama i o europarlamentarnim izborima, izborima za predsjednicu Republike Hrvatske, možda bi ja tu mogao nešto malo više reći, sam bio voditelj kampanje predsjednice i predsjednične kampanje. Možda ne bi se trebalo Andrej Plenković ispričati za taj gubitak oba dvoje izbora, možda bi se trebalo preispitati uloga sviju nas u tim izborima. Jel tu leži tajna ili leži na neki način poruka, istina zbog čega i su izbori za europarlament prošli onako kako su prošli, zbog čega su prošli izbori za Kolindu Grabar-Kitarović onako kako su prošli. Znači, nečem drugom je problem bio. A u čemu konkretno? Da li aludirate da možda tu krivicu snose i ljudi, odnosno članovi opcije za promjenu? Nešto se globalno, znači generalno opcije za promjenu ili nešto, ili netko posebno. Samo ćemo vratiti film malo unazad i u kampanji pogledati vidljivost određenih ljudi, vidjeti njihove Facebook profile, vidjeti njihove aktivnosti i njihove akcije koje su se ticale uloge njihovih u te dvije kampanje. I bit će puno jasnije zbog čega recimo nam je falo 2000 glasa do petog mandata ili zbog čega je Kolinda Grabar-Kitarović u prvom krugu imala više nego jasnu i nedvosmislenu neaktivnost dijela onih od kojih se očekivalo da glasaju za Kolindu Grabar-Kitarović. Hoćete reći da su neki svjesno sabotirali HDZ i na europskim izborima i predsjedničku kandidatkinju Kolindu Grabar-Kitarović, dakle pojedini članovi HDZ-a? Neću reći riječ sabotirali, ali da su bili neaktivni, s obzirom da su dužnosnici stranke i da su imali obavezu biti više nego aktivni i dati doprinos svoje oba dvije kampanje, to mogu reći da nisu. Dobro, je li među njima i baš poimence Miro Kovač, Davor Ivo Stier, Tomislav Tolušić i Milijan Brkić, mislite li konkretno i na te ljude koji predstavljaju oponentski tim Andreju Plenkoviću? Ne mislim na pojedinačno nikoga i ne želim sad uopće više licitirati nijednim imenom, jer su ti svi izbori iza nas. Ali ako se otvaraju nekakve teme, poput tema koje kontinuirano otvara, evo recimo Miro Kovač, onda mu se mora odgovoriti na jedan pravi način. I mislim da sve te izjave, sva ta povlačenja na neki način nas po medijima i njega samog ne donosi prvenstveno njemu ništa dobro. Ne donosi ni na kraju krajeva niti cijelom HDZ-u dobro. Mislim, već smo se svi umorili od toga i tih priča. Ajmo spustiti loptu na zemlju, ajmo početi se ponašati odgovorno, odraslo, pa ipak smo stranka koja bi trebala na idućim parlamentnim izborima pobijediti, koja želi pobijediti, koja ima premijera sada. Očigledno da to ne uspijemo napraviti, očigledno da se stvari polako će se tako odvijati do 15.3. Ja znam da naravno medijima je ovo poslastica i sad fino imate jako puno materijala za izvještavati, jer je borba u HDZ-u. Moramo shvatiti da je HDZ desna stranka, da su i naši izbori uvijek smo malo onako energičniji kao i svaka desna stranka. Malo ste strastveniji, hoćete reći? Da. Možemo reći malo strastveniji, da. Pa dobro, da baš sam htjela komentirati, mi svi možemo zaista kupiti kokice i gledat show u HDZ-u, ne samo vaši oponenti u SDP-u, nego doista i cjelokupna javnost. Već ova kampanja malo i prelazi u neki bizar. Pa prelazi, da, postaje to već žalostno. Stvarno i postaje već umara i mene, umara na sve. I kao što vidite, i naše predstavljanje, i moje predstavljanje, i moj razgovor, i moja komunikacija nikad nije prešla razinu niti granicu toga. Mi moramo biti svjesni toga da smo članovi iste stranke. Ok, neki su toga svjesni, neki nisu svjesni. Ali ovo što se radi nema jednostavno više smisla. Ili će se stvarno početi ponašati kandidati onako kako trebaju se ponašati, jer smo pripadnici
i članovi iste stranke, ili će on stvarno prerasti u jednu, jednu jako tužnu epizodu koja će biti upisana u povijest HDZ-a. Nadam se da ovih 10 ili 12, 13 dana koliko imamo do kraja, da se to neće dogoditi. Ali ako se ipak i dogodi, ja nisam za to i ne želim prihvatiti tu igru prebacivanja krivnje ili izvlačenja na nekakav brisani prostor bilo koga od nas. Želim da se naša utakmica održi unutar kruga HDZ-a, unutar kruga obitelji HDZ-a i da se kao takva i dovrši. Žalosno je jer članstvo to gleda, članstvo to sluša. Na kraju krajeva HDZ na izborima ne dobija glasove samo članstva, dobija i birača. I žalosno je da se ovako ponašamo. I ja bih ponovno rekao i uputio apel ili kako god se to shvatilo, da se jednostavno prestane više s tim i da se počnu baviti svojim kvalitetama, svojim prednostima, onime što su radili, što su činili, onime što će raditi i činiti u budućnosti, da se prestane prezivati stalno ili u ovom slučaju uglavnom se proziva Andrej Plenković. Andrej Plenković nema razloga niti jednog podnesti ostavku. Iza Andreja Plenkovića su rezultati koji su opipljivi, vidljivi, mjerljivi, koji se mogu pokazati, iskazati i reći kada god i u kojem god trenutku hoće. Na kraju krajeva, ako smo ipak toliko došli u nekakav disbalans u istom ili sličnim promišljanjima, nevjerojatno smo uopće bili članovi iste stranke. Ja ipak predlažem da se ta dva mišljenja ukrste pred TV ekranima i da onda i na neki način i jedan i drugi kandidat ili svi kandidati ako trebamo, da jedni drugima kažemo na način kako vidimo i kako gledamo na budućnost HDZ. Ovo preko medija nema smisla. Dobro, ali evo kada u stvari Miro Kovač govori o toj isprici za europske izbore i predsjedničke, doista je bio jako loš rezultat na tim europskim izborima i HDZ, iako je obećano u vrhu stranke da će se napraviti jedna kvalitetna analiza tih izbora, to zapravo nikad nije napravljeno. Nekako je to sve stavljeno po tepih, a dojam je da zapravo je rezultat bio loš upravo radi i lošeg izbora kandidata na europskim izborima. A naravno da nije rezultat samo loš rezultat samo stvar toga što netko je bio pasivan pa nije htio odraditi svoj dio posla ili se nije angažirao koliko se trebao angažirati. Možda je dio naravno krivice toga što možda su neki drugi ljudi bili na listi, bilo bi bolji rezultat. Dakle, dolazimo do toga da je i Andrej Plenković tu trebao povući možda neke drugačije poteze i drugačije kadrovirati. Ne? Ako smo članovi stranke i ako smo na predsjedništvu svi jednoglasno podržali tu listu bez da iko prigovorio jednu jedinu riječ i ako smo se svi zajedno složili oko toga da je to lista najbolja koja treba ići i ako smo članovi te stranke, dužnosnici, ljudi koji žive manje više od ove stranke i od dužnosti koje ta stranka omogućava, onda smo se trebali ponašati u izbornom procesu odgovorno, a ne držati figu u džepu, krenuti u izborni proces i onda povući ručnu. To se tako ne radi. Onda smo trebali raspraviti, podijeliti razmišljanja na predsjedništvu kada se te stvari donosile i imali bi možda drugačiju listu. Ali ako smo tu listu usvojili, ako su svi oni koji su sada prozivaju Plenković ili prozivaju sve nas ili prozivaju HDZ da je loš, onda se to treba reći kada je trebalo biti vrijeme reći. Dobro, to je problem. Da, to je problem u HDZ-u što se na predsjedništvu jednoglasno donose odluke, digne se ruka, ne polemizira se, ne kritizira se, a onda se u neslužbenim razgovorima pa i s novinarima iznose kritike na račun određenih odluka. Hoće li se to mijenjati u novom mandatu u HDZ-u? Evo i vi ste kandidat za potpredsjednika. Hoćete li jasno iznositi svoje stavove na tijelima stranke? Do sada sam ih uvijek jasno iznosio. Iznosio sam ih u emisijama na vašoj televiziji. Iznosit ću ih uvijek. Ako budem izabran kao potpredsjednik, iznosit ću ih i dalje. To nije dobro da se šuti na predsjedništvima. Ako se ima šta za reći, to se mora reći. HDZ je imao takav običaj do sada i to nije dobro. Ali to ne govori, ostaje to govori onima koji na predsjedništvu ne slažu se sa odlukama, šute i onda odlaze kod novinara i onda odlaze u nekakve gerile i onda stvaraju problem u izbornim procesima koji su unazad godinu dana bili dvoje i koji smo recimo za europarlamentarne izbore za nekih 1000-1500 glasa izgubili peti mandat, doduše. Za europarlamentarne izbore jako je mala izlaznost. I upravo aktivnost naša stranačka bi puno doprinjela tom rezultatu i imali bi peti mandat. Ali ne želimo više, ja barem ne želim više vraćati se niti u povijest, niti u predsjedničke izbore, niti u europarlamentarne izbore, želimo se okrenuti budućnost. Tako, evo pogledajmo naprijed, još jedno pitanje za sam kraj. Iz oponentskog tima Mire Kovača predlažu da se, dakle, ili statutom ili na predsjedništvu odluči da HDZ ne smije ići u koalicije sa lijevim strankama. Dakle, ni SDP-om, očito ni HNS-om, možda neki tu, budući da imaju prigovor i na suradnju s manjinama, misle i na manjince. Što kažete na tu inicijativu? Ta inicijativa kao prvo ne može pravno zaživjeti nikako i to kogod je izgovorio iz čisto populističkih razloga koje ja
u politici apsolutno ne podnosim. Populizam je nešto što je najgore što se u hrvatskoj politici pojavilo u zadnjih 10 godina i ono preuzima mainstream politički, što je jako loše za Hrvatsku. Populizam se pojavio u HDZ-u. Sa tim izjavama to je čisti populizam. To je isto kao da donesemo Ustav Republike Hrvatske u kojoj ćemo donijeti u Ustavu odluku da svi građani Republike Hrvatske moraju biti sretni i da trebaju biti sretni od rođenja do kraja života. Gospodine Anušić, puno vam hvala na ovom razgovoru. Domagoj, evo, čuli smo Ivana Anušića, kandidata za potpredsjednika HDZ-a iz Brinja. Čuli smo ga i čuli smo njegove vrlo zanimljive opaske, uz ostalo i kritiku na sve njegove kolege iz predsjedništva koji na sjednicama šute, a nakon toga, kako on kaže, odlaze u gerilu. Hvala ti za sada. Iva nam se javila iz Brinja.